Can you understand, I mean, you're young, but yes. That one person can be killed for religious matter. And I want to kill you. If he can kill me, I want to kill you. When we go there, we think that they will kill us. We think that. Prijateljstvo, molim se. Nije ovo situacija da nam ponavlja neke situacije iz nama bliske prošlosti, ružne, koja se desila nama. Jednostavno, ljudi koji brane djetinjstvo, mladost, sve ono što ima iza sebe, svoju djecu, svoju ženu, porodicu, majku, roditelje, nešto za što vrijedi i boriti se. To je najljepše vrijeme. Vjerujte mi da sam došao u jedno razmišljanje da niste normalna generacija kao ostale generacije. Jer mi mladi opet ruku na srce nismo ništa krivi, mada neko želi ili htio biti opet nacionalista, od ovih mladi ne može toliki biti koliko može biti stariji čovjek. Ne može se izbjegavati. Mostar je samo grad, kad je grad i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka. Vrlo često u radu sa mladim ljudima pokušajem da u njima probudim nešto lijepo, da znaju šta je zajednički život. Prijatelji, najjači su. Jesmo se počeli dijeliti. Gotovo.